Oj narode, evo mene među vama. Ovo je Košutnja, priroda, ljepota, samo takva. Ali da znate, danas je 5. juli, godina 2021. Emisije neće biti, znači neće se realizovati, zato što sam ja negdje tamo daleko. Dakle, emisija Sve to samo rock'n'roll se odgađa do daljnjeg, neće se realizovati. Pozdrav iz Košutnjaka. Hvala lijepo.